Svetskog dana nepušenja danas je na središnjem Osječkom trgu nastavljena akcija Bivše i bivši, a kroz koju se građanima još jednom željelo ukazati na sve štetne posljedice pušenja. Akciju su zajednički organizirali Zavod za javno zdravstvo, Gradska liga protiv raka i Izviđači Javora, a uz ostalo na simboličan način pokazali su kako je nikotin zapravo čisti otrov. U bočice su građanima sipali tinkturu nastalu od dvije cigarete, a koja je idealna jedino za uništavanje nametnika. A simbolika je u tome da svi bivši pušači koji su u ovoj promotivnom dijelu kampanje to uspjeli postati, dobiju na poklon ovako jednu ekološki uzgojenu ružu u našem jednom laboratoriju u Hrvatskom. Ona se odgaja jedno vrijeme na ovako jednoj hranjivoj podlozi, ima dovoljnu količinu vlage, ona je zatvorena, apsolutno ima svoj slogan na sebi. Nakon jedno mjesec i po dana do dva, ako je držite u hladovini, da nije izravno na suncu, da je ne oštetite, poslužit ćemo im ta tinktura upravo za njeno tretiranje, da bi dugo mirisala i dugo bila svježa. Pa da još jednom potvrdimo, dakle, jedino tome može poslužiti. Građani Osijeka mogli su danas dobiti i brošure o tome zašto se trebaju riješiti cigarete, ali i mnogima puno važnije kako to učiniti korak po korak i jednom zauvijek ostaviti se te nezdrave navike i spriječiti tako čitav niz bolesti koje može donijeti. I naravno, savjet za Svjetski dan nepušenja je da svakako pokušate se odvojiti od svoje cigarete, da je bacite. I dobijete zdravu jabuku za uzvrat. Evo. Puno je korisnije, puno je zdravije, od ovoga se zasigurno ne možete razboljeti.